kako uvijek kažu, biti A u Pulskom domu sportova Mate Parlov na konferenciji za medije najavljen je nedjeljni prvenstveni dvoboj 7. kola prvenstva Hrvatske između malonogometne momčadi futsal Istra Pula i Novog Vremena iz Makarske. Nakon 3 uzastopna poraza za Puljane je to vrlo važna utakmica za psihološko podizanje momčadi i osvajanje novih bodova. Sve radimo na tome da se vratimo, da budemo za ovu utakmicu spremni što se tiče toga, što se tiče psihološkog momenta i da možemo opet napast pobjedu. Nadam se da ćemo ovu utakmicu biti pravi, ajmo reći, kao što sam već rekao, u glavi, da nam neće psiha praviti probleme i da ćemo ući u utakmicu kako treba i na kraju pobijediti. Trener Puljana dodaje kako će od svojih igrača tražiti agresivnost i discipliniranost, posebno kod vraćanja u obranu. Kapetan David Mataja kaže kako su dobro trenirali i ako budu pravi, vjeruje u pobjedu i osvajanje nova 3 boda. Mislim da smo mi puno trkački bolji. Mislim da moramo taj svoj ritam neki nametnuti ako želimo pobijediti ovu utakmicu. Oni će sigurno pokušavati neke stvari na iskustvo. Imaju stvarno pregršt iskusnih igrača od, Lime Jelavića, Lenona koji je tu. To su sve igrači koji imaju godine iskustva igranja i Lige prvaka i naše prve lige. Tako da mi moramo trkački biti na razini ako želimo tu utakmicu pobijediti. Jedino tako i možemo parirati. Mislim da im iskustvom baš i ne možemo parirati, ali trkački ako budemo pravi, mislim da će njima biti jako, jako teško. Zbog ozljede u sastavu neće biti Kristijana Vasića, dok će Žan i Paus unatoč lakšim ozljedama biti u sastavu. Utakmica se igra u nedjelju sa početkom u 19 sati u Pulskom domu sportova Mate Parlov. Iz kluba zahvaljuju publici na bodrenju protiv Rijeke, te ih pozivaju da im i ove nedjelje protiv Makarana dođu dati podršku i pomognu im u osvajanju novih bodova.